Zdravo svima! U današnjem videu očekujte vrlo jednostavan i efikasan organski način prihrane za jagode. Ova metoda ne samo da potiče brz rast i bujnost vaših jagoda, već ih i štiti od potencijalnih gljivičnih infekcija i insekata. Sadnja jagoda može biti izazovna, pogotovo za početnike. Stoga je važno da pogledate video do kraja kako biste saznali korisne savjete. Prilikom sadnje jagoda važno je osigurati dobro trenirano tlo i sunčano mjesto, kako bi biljke dobile potrebnu svjetlost i spriječile razvoj gljivičnih oboljenja. Također, bitno je sadnice jagoda posaditi na odgovarajućoj udaljenosti jednu od druge, kako bi imale dovoljno prostora za rast i razvoj. Pravovremena zaštita sadnica jagoda od bolesti ključna je za osiguranje zdravih plodova i obilnog uroda. Koristit ćemo 3 sastojka koje većina ima kod kuće i jako su povoljna. Prijatelji, kako bi prvi vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno, a kao znak podrške kanalu lajkujte ovaj video. U posudu natočite pola litre mlake vode, a zatim dodajte 100 ml svežeg mlijeka. Ovaj sastojak ima važnu ulogu u njezi jagoda, pružajući im esencijalne hranjive tvari poput kalcijuma i proteina, što potiče njihov rast i otpornost na bolesti. Također, mlijeko ima svojstva prirodnog fungicida, što znači da pomažu u zaštiti jagoda od gljivičnih oboljenja. Primjena ove prihrane može rezultirati snažnijim i zdravijim jagodama, te većim i kvalitetnijim plodovima. Zatim dodajte 1 kašiku taloga od kafe, jer je izvrsno organsko gnojivo za jagode. Budući da je talog kafe blago kiseo, idealan je za jagode i druge biljke koje vole blago kiselo tlo. Bogat je hranjivim tvarima poput kiseonika koji je važan za zdrav rast biljaka. Poboljšava teksturu tla, poboljšavajući drenažu i zadržavanje vlage, što je važno za optimalan rast jagoda. Također djeluje kao prirodni repelent za određene štetočine, pružajući dodatnu zaštitu vašim biljkama. I zadnji sastojak je češnjak u prahu za koji ne zna mnogo amaterskih vrtlara. Češnjak je izvrstan prirodni fungicid i repelent za štetnike kada se koristi u uzgoju jagoda iz nekoliko razloga. Prvo, sadrži prirodne antimikrobne spojeve koji su učinkoviti u suzbijanju gljivičnih oboljenja poput plijesni i pepelnice, čime se poboljšava zdravlje i otpornost jagoda. Drugo, miris češnjaka djeluje kao snažan repelent za razne štetnike poput puževa, mrava i lisnih uši, čime se smanjuje šteta i potreba za hemijskim insekticidima. Sve ovo ostavite u vodi 24 sata. Ako želite prihranjivati jagode, procijedite. Razrijedite sa 3 ili više litara vode, ovisno koliko ste sastojaka koristili. Zalijevajte jagode 2 puta mjesečno. Prijatelji, pogledajte naš sljedeći video na vašem ekranu. Hvala vam puno, pozdrav!